potpredsjednika SDP-a Hrvatske, ministra obrta i poduzetništva gospodina Gordana Marasa. U ime županijske organizacije pozdravljam članicu glavnog odbora i tajnicu županijske organizacije, gospođu Lidiju Pemper. Pozdravljam na temelju odluke gradske organizacije gradskog odbora SDP-a Gospić, na temelju jednoglasne odluke kandidat ispred SDP-a za gradonačelnika na lokalnim izborima u svibnju ove godine je moj kolega i prijatelj gospodin Nikola Maras. Također, na istoj sjednici gradski odbor je donio odluku da kao kandidat za zamjenicu gradonačelnika grada Gospića ispred SDP-a, da kandidat bude gospođa Marijana Musić-Mašić. Sve vas skupa pozdravljam i zahvaljujem što ste došli na ovo predstavljanje. Pozivam sada ministra u Vladi Republike Hrvatske, potpredsjednika SDP-a Gordana Marasa, da vam se obrati s nekoliko riječi. Hvala. Hvala lijepo dame i gospodo. Evo, izuzetno mi je drago što sam danas ovdje i što mogu dati podršku svom prezimenjaku Nikoli. Ja bih rekao onome što nudi gradu Gospiću, a to je više nego što je bilo do sada. Ako ćemo se sjetiti, nažalost, situacija u Gospiću nije krasna i nije bajna proteklih godina, pa čak i jedno duže razdoblje. I zadnja pozitivna stvar što se tiče gospodarstva i, ja bih rekao, pozitive koja je u Lici se desila je kada je došla autocesta 2002. godine, znači 2003. godine, kada je vlada premijera Ivice Račana napravila projekt koji je povezao Hrvatsku maltene kontinentalnu skroz do Jadranskog mora i onda je Lika dobila jednu šansu da krene snažnije napred, da se taj prostor koji je nevjerojatno lijep i koji ima ogroman potencijal s obzirom na površinu i sve ono i one vrijedne ljude koji ovdje žive, da se sa tom infrastrukturom krene napred. I nažalost to nismo doživjeli zadnjih 9 godina od kada je autocesta u funkciji. Ono što je sada potrebno napraviti i na čemu želimo raditi kao vlada i naravno u suradnji sa lokalnim jedinicama, a ja sam uvjeren da Nikola ima šta ponuditi gradu Gospiću, želimo napraviti da se ovdje stvori uvjet za dostojanstven život, za to da Ličani više ne odlaze iz Like, jer smo svjedoci da nažalost svakim danom, evo i u zadnjem popisu birača od 2001. do 2011. nešto ljudi je otišlo iz Gospića, želimo napraviti upravo suprotno. Sutra, kada uđemo u Europsku uniju, želimo ponosni Gospić, bogati Gospić, Gospić gdje će se ljudi vraćati, gdje će moći pošteno živjeti od svoga rada. I opet to govorim sa dozom emocije, zbog toga što sam ja Ličanin porijeklom, što mi je mama iz Perušića, a tata iz Otočca, odnosno Brloga pokraj Otočca. Znači, kako bi rekao, jedna od stvari koja me posebno, ja bih rekao, i motivira je to što mi korijeni potiču iz Like. I zato mi je drago da je moj prezimenjak Nikola također ušao u jednu utrku i ušao je u izbornu kampanju koja će trajati 3-4 mjeseca gdje mora obići sve Gospićane i Gospićanke i objasniti im svoj program i objasniti im to što on nudi i objasniti im to da ovaj grad zaslužuje više nego što je imao do sada. I uvjeren sam da nakon 5. mjeseca
neće biti puno onih koji će mahati anketama i tvrditi da su najpopularniji političari, jer bilo bi šteta da se Gospić svede na takve političare da ga predstavlja. Gospić vrijedi puno više, Gospić ima puno kvalitetnije ljude i Gospić može na ovim izborima krenuti naprijed, krenuti u jednu bolju, ja bih rekao, perspektivniju budućnost u okviru Ličko-senjske županije, Republike Hrvatske i na kraju krajeva u okviru Europske unije. I uvjeren sam da će Nikola Maras napraviti izvestan rezultat i da će biti prvi gradonačelnik Gospića u Europskoj uniji kada uđemo 1.7.2013. godine. I zato mi je drago što sam mogao dati danas ovdje podršku i vjerujte mi, to svaki put naglasim kad dođem, a već sam bio nekoliko puta u Gospiću i zadnji puta na Danima Like, ja sam Ličanin i svaki put se ovdje osjećam posebno emotivno kao da sam doma. Hvala vam lijepo. Zahvaljujem Gordanu. I sad pozivam Nikolu Marasa da se predstavi i da u kratkim crtama napravi jednu prezentaciju. Hvala. Evo ga. Došli smo i do tog trenutka. Ovo je na neki način početak kampanje kada se ja trebam predstaviti i na početku bih prvo svega zahvalio svojim prijateljima, mogu reći posebno našem najvećem Ličanu u našoj vladi, ministru Gordanu Marasu. Što kazati, čovjek stvarno voli Liku i podržava nas maksimalno koliko god može i to će činiti u budućnosti. Naravno, pozdravljam svog prijatelja i predsjednika gradske organizacije na odličnoj suradnji i dosadašnjem radu. Zahvaljujem mu na svemu tome, a posebno zahvaljujem svima vama ostalima, građankama i građanima grada Gospića, što ste danas došli evo, u dosta velikom broju, da me podržite i da idemo dalje u razvoj grada Gospića. Naravno, kao kandidat za gradonačelnika Gospića moramo imati tim s kojima ćemo to i ostvariti. Imamo nove ljude, mlade ljude, perspektivne ljude, visoko obrazovane ljude, pa smo isto tako, kao što je Darko rekao, na gradskom odboru gradske organizacije Gospić donesli jednoglasnu odluku za dogradonačelnicu da nam se pridruži gospođa Marijana Mašić i molio bi je sada da reče isto tako par riječi o sebi, da se zajedno predstavimo. Dobar dan, lijep pozdrav svima. Poseban pozdrav ministru Marasu i našem budućem gradonačelniku Marasu također. Što reći o sebi? Ja sam profesorica u gimnaziji Gospić, zovem se Marijana Musić-Mašić, radim u osnovnoj školi doktora Jure Turića. U ovu kampanju sam ušla sa puno optimizma, sa svojom politikom ne napadanja svojih političkih neistomišljenika. Znači, želim da branimo svoj program, da idemo putem jedne europske politike. Mislim da je retorika govorenja ružno je stvarih po svojim političkim neistomišljenicima retorika prošlosti. Mislim da se trebamo držati svog programa koji je dobar, koji je izvrstan. Mi smo mladi ljudi, ljudi koji su spremni na promjenu, u koje trebate imati povjerenja i molim vas, vi svi budite uz nas, mi ćemo biti uz vas i nećemo se iznevjeriti. Hvala vam. Hvala puno Marijani.
i na neki način mislim da trebamo što više žena u politici, da je to jedan od osnovnih programa SDP-a i nadam se da će se ispuniti ta kvota koju je SDP na neki način potencirao i zadao da bude minimalno 40% žena u politici. Sada bih još na neki način započeo bi sa svojim izlaganjem. Nažalost, ograničeni smo malo vremenski, pa ćemo to možda morati malo suziti. Pokušat ću biti kratak. Izbori za Novi Gospić. Krenuli smo mi kao gradski vijećnici prije 4 godine i tada situacija je bila takva kakva je. Kada se dolazilo u grad Gospić, stajale su table, rekli smo idemo afirmativnom politikom, ali mora se poštivati zakon. Na ulazu u grad Gospić su stajale table HDZ zna. Isto tako su stajale ostale table svih privatnika i poduzetnika uz cestu. Pitali smo se da li je to po zakonu. Naravno, kroz neko vrijeme jako brzo smo saznali da ništa od toga nije po zakonu i trudili smo se da tu poruku koja je tada stajala prije 4 godine, da jednostavno kao poruku maknemo. Danas se pitamo da li su te table koje su bili, znači poduzetnici tamo, da li su to sve bili zajedno nekakvi sivi fondovi, crni fondovi, pošto ih danas više nema. Nikad nismo dobili odgovora u vezi toga. Tako da, mislim da je to bio početak. Početak skidanja, početak jedne poruke da u budućnosti u gradu Gospiću se treba raditi po zakonu. Imamo viziju za Gospić. To bi bilo, znači, bolji i pravedniji grad. Zato sam ispomenuo upravo te table koje su danas, to je više bio, iako nije bilo po zakonu, naravno, velika je simbolika u tome. Danas u grad Gospić nas dočekuju table Nikole Tesle. I mislim da i vjerujem da će to biti budućnost razvoja grada Gospića, na neki način. Bolji i pravedniji grad, naravno. Kao gospodarsko središte, grad Gospić ima izuzetno dobar geostrateški položaj. Ja mislim da smo toga danas svi negdje tu svjesni, ali to trebamo do kraja osvijestiti i što još više koristiti. Isto tako, mislim da su ove odrednice i smjernice usko povezane jedna sa drugom. Gospić kao turističko središte jako puno nudi. Znamo da imamo u blizini 3 nacionalna parka, Park prirode Velebit, a tisuće posjetitelja i turista godišnje prolaze kraj nas i nažalost možemo još reći još uvijek zaobilaze Gospić, zato što brojka od 25.000 turista koji u jednoj godini kod nas prespavaju, mislim da apsolutno nije dovoljna, ispod svih kriterija. Naravno, Gospić treba razvijati kao sportsko i kulturno središte. Sve to ide jako dobro kada nam gospodarstvo i turizam uspijeva. Kada imamo nove prihode, kada imamo nove zaposlene, naravno da će biti dovoljno financijskih sredstava za sport i kulturu. Do sada u proračunu, uvijek smo, kada smo do sad govorili o proračunu, kazali smo da je to politički proračun. Može se na neki način baciti paralela sa vladom Republike Hrvatske, uvijek su to bili politički proračuni. Dosadašnja vlast je živla na račun poreznih obveznika. Pa tako, taj sportski kulturni sadržaj, apsolutno da, ali trebamo razvijati vlastite kadrove iz grada Gospića. Znači, kada imamo potencijalne pijaniste, apsolutno trebamo ih prihvatiti, sponzorirati i razvijati, tako da jednog dana sviraju klavir u Gospiću, a ne negdje drugdje. Isto tako, mlade sportaše, moramo ih, nemamo ništa protiv košarkaškog kluba, evo možda u tome kontekstu da to kažem, ali mislimo da nam ne trebaju megalomanski projekti od kojih grad Gospić, građani grad Gospića i nemaju previše koristi, a izuzetno puno nas koštaju. Jednostavno, koštaju previše porezne obveznike. Naravno, imamo osnovne nekakve razvojne ciljeve. Da bi sve ovo ostvarili, moramo povećati zaposlenost u gradu Gospiću, povećanje broja gospodarskih subjekata. Danas imamo ministra tu,
već po treći ili četvrti put. To nam je jedan od osnovnih, isto kao što je jedan od osnovnih prioriteta na nivou Republike Hrvatske, to je jedan od osnovnih prioriteta i u gradu Gospiću. Imamo poslovnu zonu u koju smo slabo iskoristili do sada, nažalost, to je bila jedna od češćih tema na gradskom vijeću. Želimo da se ta poslovna zona razvija, da dobivamo nove gospodarske subjekte kako bi povećali naravno prihode grada Gospića. Samim tim ćemo imati za investiranje u sve ono što nam treba kao gradu. Prioritetni zadaci. U cijelom tom nekakvom sukusu, u iskustvu od 4 godine, naravno program koji ćemo mi predložiti će biti puno temeljitiji sa mjerama i akcijama, ali mislimo da evo moramo kroz ovo sve potencirati nekakve ovako samo tri bitna zadatka koje moramo trenutno napraviti da bi ostvarili prijašnje ove ciljeve. Poboljšati rad gradske uprave. Što to znači? Razmišljao sam da je to nije reforma. Trebamo utvrditi, gradska uprava je trenutno veliki potrošač. Veliki potrošač, a pitanje je koliko je efikasna, koliko je produktivna. Mi moramo utvrditi, naravno i ovdje to naglašavam, niko zbog politike nikada više ne smije ostati bez posla ili ne daj Bože da se osjeća. Politika straha mora biti prošlost, nema straha. Članska iskaznica ne smije biti kriterij za dobivanje posla. Tako da apsolutno apeliram na sve građane grada Gospića u tom pogledu kriteriji stručnost, sposobnost i proaktivnost. Znači tražimo ambiciozne ljude koji žele raditi. Maksimalna transparentnost, to znači povjerenje. To je ono što je do sad apsolutno nedostajalo u gradu Gospiću i u tom kontekstu mislimo da nam je to jedan od bitnijih aduta kako bi privukli potencijalne investitore. To je ono što fali Gospiću i Ličko-senjskoj županiji, kako bi stvorili pozitivnu poduzetničku klimu i na taj način da jednostavno poduzetništvo krene i stvaranje novih prihoda. Apsolutno, moramo kontrolirati troškove. Bez toga nema ništa. Znači, ne možemo trošiti ko pijani milijarderi, ko što se do sada radilo. Neću sad nabrajati, mislim da smo o tome dosta govorili do sad na gradskom vijeću, ali jasno je da se ti troškovi moraju biti vidljivi. To je ono što smo rekli, maksimalna transparentnost. To mi mislimo ostvariti putem, naravno, interneta, putem weba danas. Sve ono što se proračun, počevši prvo od proračuna, i tu pozivam, naravno, ono kad mi dobijemo povjerenje, a borit ćemo se za povjerenje, želimo da u slaganju proračuna maksimalno učestvuju građani grada Gospića, da ih slušamo, da imamo jednu interakciju i komunikaciju između građana i nas. Apsolutno da ono da se već jednom približimo toj rečenici koja se već dugo govori, ali ovo je 21. stoljeće, želimo biti servis društvu, želimo služiti, a ne vladati. Ono što bi bilo drugo, po meni, prioritetno i drugi zadatak, osnivanje poduzetničkog centra, kojega do sada, nažalost, nema u gradu Gospiću. Mislim da je to poprilično, kad usporedimo druge gradove u drugim sredinama, oni su već jako odmakli po tom pitanju. Oni su spremni za izvlačenje novaca iz strukturnih fondova. Gdje smo mi tu? Nema nas. Nažalost, nema nas. LAG, lokalna akcijska grupa. Gradonačelnik Kolik, rekao sam, nećemo se ovoga bazirati, ali moram, takva je situacija, nažalost. Apsolutno nema voljnog momenta da se nešto učini po tom pitanju. Iako je prije godinu dana taj lokalna akcijska grupa, koja je osnovni cilj da bi se povukla sredstva iz fondova Europske unije, ništa se ne događa po tom pitanju. Znači, poduzetnički centar da, ako bi mogli stvoriti, ako bi bili u financijskoj mogućnosti, naravno razvijali bi poduzetnički inkubator. Razlika između poduzetnički inkubator bi bio malo širi pojam od poduzetničkog centra, jer bi kao poduzetnički inkubator još davali još veći suport, još veću podršku potencijalnim početnicima, poduzetnicima, na taj način da bi im davali prostor i normalno marketing, suradnju i sve ono ostalo što je potrebno novom početniku poduzetniku.
Ovo su par, znači, cilj jačanje institucionalne podrške poduzetnicima kroz tribine, radionice, seminare, izradu poslovnih projekata. To vidimo u nekim drugim sredinama, imamo mlade ljude koje direktno sa, u suradnji sa znanstvenim institucijama, poduzetnički centar jednostavno dobiva iz znanstvene institucije. Mi imamo tu veleučilište Nikola Tesla i to je najava da ćemo mi sigurno raditi sve na tome da povezemo te dvije institucije. Jer to je jednostavno i legitimno i na taj način to i funkcionira. Želimo, znači, po mogućnosti razvijati specijalistički studij, čak i visoke stručne spreme, ekonomskog smjera, gdje bi se stvarali kadrovi koji bi znali napraviti i napisati kvalitetan projekt s kojim bi dobili sredstva iz Europske unije. Naravno, tu informiranje o poticajnim mjerama za poduzetnike. Taj dio apsolutno mora biti transparentan i dostupan svima. Moramo potaknuti obrtnike, zadrugare i sve ostale one ključne subjekte u poduzetništvu kako bi na pravi način, u pravo vrijeme dobili dobru informaciju, jer ja mislim da je to jedna od bitnijih stvari, ne da mislim, nego sam siguran, to je jedna od bitnijih stvari kako bi te potencijalne poduzetnike uopće pokrenuli, jer ima nas puno koji o nečemu razmišljamo, ali jednostavno nemaju dovoljno hrabrosti, moramo ih ohrabriti. Rekli smo, znači, potreba za povezivanjem i suradnjem veleučilišta Nikola Tesla sa poduzetničkim centrom. Ono treće što bih još dotaknuo, koliko imam vremena, je poboljšanje rada turističke zajednice. Turizam je jedan od prioriteta Gospića i Ličko-senjske županije i mislim da tu apsolutno moramo koristiti svoje potencijale. Rekli smo, tri nacionalna parka u blizini, jedan park prirode Velebit. Vidite ovu informaciju. Poprilično je šokantna, nedopustiva. Gospić za 2011. godinu, 25.000 noćenja. Za usporedbu, utočište za medvjede u Kutarevu, a vode ga volonteri, zapamtite, ima isto toliko. Da li je to dovoljno za Gospić? Kada nam prolaze tisuće, mogu reći, kada krene sezona u Dalmaciji turistička, ja mislim da bi u Gospiću trebala krenuti sezona. Mi moramo biti spremni. Nismo spremni, nažalost. Ovo je iz projekta ukupnog razvoja grada Gospića, jedna tablica koja govori o mogućnosti alternativnog turizma, koji je jedan širi pojam. I imamo, evo, malo je otišlo prema gore, u vrhu se vidi ocjena, znači loša, dobra, odlična i karakteristike. Ovo sve što do sad smo govorili, znači imamo sve preduvjete, apsolutno sve da odradimo jedan veliki projekt i da Gospić stvorimo onako kakav smo u viziji Gospića spomenuli. Imamo zdravu klimu, nezagađen zrak i vodu, odsutnost buke, znači imamo mir, možemo privlačiti turiste da jednostavno uživaju i odmaraju se u lice. Odsutnost potencijalnih opasnosti, naravno, hvala Bogu, Domovinski rat je završio, mir je ovoga. Očuvana priroda, očuvano graditeljsko nasljeđe, očuvana sociokulturne značajke, slikoviti kraj, mogućnost slobodnog kretanja po okolici, uvjeti za rekreaciju razumno, ugostiteljski objekti s autohtonom ponudom, dobra cestovna povezanost. Tu bi iskoristio priliku i telefonska infrastruktura, pošto se na neki način do sada uvijek govorilo iz suprotnog tabora, kako Vlada Republike Hrvatske, i to sam zadnji put rekao, od najave ukidanja bolnice i tako dalje, koje su bile smiješne najave, i vidimo da ništa nije od toga istina, imam i podatak od naših saborskih zastupnika, trenutno u preko hrvatskih cesta u Ličko-senjsku županiju će biti uloženo 57 miliona kuna u ceste. Održavanje cesta u Ličko, održavanje i izgradnju novih cesta. Mogu isto reći u travnju, u četvrtom mjesecu, to je nama zanimljivo, u Brušanima, koji je znači dio Gospića, iz tih sredstava, oko 900.000 kuna, će se sanirati most u Brušanima. To je jedna, evo, ekskluziva. Ono sve na kraju, što je možda zanimljivo, zato je ovako malo tamnije,
Ono što je loše, zainteresiranost stanovnika za bavljanje alternativnim turizmom. Ovdje se znači moramo upitati zašto je to tako. Imamo sve preduvjete, ali zainteresiranost je mala. Znači, negdje je problem. Nismo stvorili te uvjete, nismo ljudi, ovo sve do sada smo o čemu smo pričali. Gradska uprava ne radi svoj posao, odnosno politika koja je trebala osigurati te uvjete da bi se ljudi ohrabrili i stvorili inicijativu i želju da se počnu baviti turizmom. Tu bi još sve, za kraj. Brendovi Gospića i Like. Nikola Tesla, treba li išta više reći? Trudit ću se da ne budem predugačak, evo, mislim, mogli bi pričati jako dugo o tome. Spomenik Nikoli Tesla se u gradu Gospiću mora vratiti. Mi smo o tome već dugo govorili, a vjerujem da će ga vratiti građani grada Gospića, jer oni to sami žele. Jer oni to sami žele. Neka se ispita javno mnijenje. Nikola Tesla je svjetski čovjek, kozmopolit, bio, i o Tesli uopće, on je brend, najveći brend, možda je jedan od najvećih brendova Hrvatske. Moramo ga koristiti kao jednostavno jedan turistički mamac. I mislim da će svi građani svijeta koji budu prolaziti kraj Gospića ovim autoputem, o čemu je Gordan govorio, sigurno doći poželiti vidjeti rodnu kuću i kraj Nikole Tesle. Isto tako, Ante Starčević, otac domovine, kuća u Žitniku, ono što sam čuo i što znam, ključevi od rodne kuće Ante Starčevića stoje u arhivu, i kada dođe turist, posjetitelj, on mora tražiti, pitati da li je rodna kuća od Ante Starčevića jednostavno dostupna. To su smiješne stvari. To su stvari koje se moraju popraviti. Moramo biti proaktivni. O Velebitu ne trebamo govoriti. Jedan predivna planina koja jednostavno privlači. Nacionalni park Plitvička jezera, milioni, možemo reći milioni turista su tu. Samo moramo povezati linkove, povezati Gospić i nacionalni park, imat ćemo sve. Lička janetina krumpir, zadrugarstvo. Moramo uspjeti da naše proizvode, znači tu je ovdje, možda nisam toliko govorio o poljoprivredi i onome sve što još možemo ponuditi u tom kontekstu, da se ti naši proizvodi mogu prodati u Nacionalnom parku Plitvička jezera. Moramo sve učiniti da to ostvarimo. Voda i zrak, o čemu govorimo. Moja ideja da jednostavno, evo, možemo samo reklamirati svoju vodu, jer mislim da imamo najbolju vodu na svijetu. Samo da se ljudi dođu napiti vode. Znači, ponosimo se sa onim što imamo i iskoristimo priliku za pozitivne promjene. Ja vas sve pozivam na to i želim da dobijemo što veće povjerenje od građana grada Gospića. Zahvaljujem još jednom ministru Gordanu Marasu što nam je došao i vjerujem da će još doći ovoga. I ide, potrebna nam je pobjeda na izborima za 2013. kako bi ostvarili ovo što sam sve do sad izložio. Hvala. Zahvaljujem Nikoli. Završavam ovu tiskovnu konferenciju. Novinarima se ispričavam, Gordan je u žurbi. Pa ne znam koliko će biti još tu, ako želite možda koje jedino njemu sad na koje pitanje postaviti, a mi ćemo naravno održavati redovne tiskovne konferencije klasične na kojima ćemo vam dalje raditi prezentaciju programa i svega. Ovo su bile natuknice programa, one osnovne smjernice kojima ćemo izići pred građane. Još jednom vam svima zahvaljujem i pozivam vas da ostanete na jednom kratkom domjenku tu koji smo pripremili. Hvala. Ima potrebe za još nešto ili sve jasno? Da vas tako lijepo postoji. Drago mi je danas je Nikola zbilja izložio, pa ja sam samo, ja bih rekao, podrška, ne, da se ovo stvari. Ok, hvala vam lijepo, Bog. Doviđenja, Bog. Pa ja sam tamo, sam došao privatno.
Zdravljamo. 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 Z